Sljedeći slajd je namjer da vam pokažem kako se štiti i odnosi prema financijama grada. Može uvećanje. Prodana je kuća koja je trebala biti starački dom. Za nju se dobilo 333.000 $. Nije se oročilo. To je već, tad je Joško Domačić, ovdje prisutan, bio predsjednik gradskog vijeća. Uročili smo sredstva i od tih 333, evo ovdje, 680 gubimo kamate svih godina, a sada na računu imamo 450.000 $. Ima možda koji slajd? Evo ga. Ovo smo prvi dio smo završili. Prije nego što sam došao ovdje, na Facebook sam malo pogledao jer imam 2000 prijatelja, mnogo upita. Katja Vučetić, moja draga susjeda, je napisala da propuštamo ove godine 145. godinu turizma. Pa me poručuje, s obzirom da je SDP odustao od budžeta, nismo mogli izglasati. Nakon, vjerujem, sljedećih u nedjelju izbora i na sljedećem vijeću da će se odobriti ta sredstva. Lijepo se boriti politički. Politika je plemenita disciplina. Služi da ako vi ne možete doći do jedne točke, pomogne neko koji je u javnoj upravi. Politika je disciplina da budemo u arsenalu, da budemo u vatrogastima, da uživamo u gradskoj glazbi. A nije politika slati listiće, ne bi smio govoriti se o tim puno listićima, gdje se spominje privatno neke stvari. Koga zanima šta privatno, uvijek me može pitati, rado ću odgovoriti. Iako je malo teško sada, moram reći uzora sa roditeljem.